Organizira se situacija u Zambiji sa hrvatskim državljanima koji su prilikom nastojanja da izađu iz te zemlje ponovno, čini mi se, uhićeni. Kako vi gledate na sve to? Prije svega, strašno što se događa tim obiteljima, strašno što se događa ne samo onima koje danas puštaju, sutra ponovno privode, već i djeci koja su na nepoznatoj lokaciji do kojih hrvatska diplomatska tijela ne mogu doći. Ja ovo mogu doživjeti samo kao šikaniranje. Da te jedan dan puste, a da te drugi dan ponovno privedu. Očekujem od Ministarstva vanjskih poslova dodatni angažman. Ako nemamo sami kapaciteta, nalazimo se u Europskoj uniji. Europska unija ima predviđene mehanizme pomoći između država članica za ovakvu situaciju i ako naše diplomatsko predstavništvo koje se nalazi, ako se ne varam, u Južnoj Africi ne može samo, onda nek se uključi neko od veleposlanstava država članica Europske unije koje djeluje u Zambiji kako bi se svim hrvatskim državljanima koji su trenutno u problemu osigurala adekvatna pravna i svaka druga pomoć da mogu doći u Republiku Hrvatsku.